prije početka ove naše slatke, dolče, freske torte kolibri, opet jedna divina dolče slastica, dužni smo jedan predgovor koji će objasniti kako smo spojili recept jedan koji potječe sa negdje Indonezije ili tih južnih otoka i sa plodovima koji su vezani za hladne sibirske ili sjenovite šumske prostore sjeverne Europe, sjeverne Amerike i tako. Naime, radi se o fenomenu koji nas je upravo zakačio i kojeg smo svjedoci, a to je Scipione. Scipione je vrući val saharski koji preko Italije dolazi i do nas, do Hrvatske, i donosi ekstremno visoku temperaturu. Već smo se nekako privikli na te svakojake šokove, tako da i ovaj dolazak tog vrućeg posjetitelja moramo biti cool i smireni, a mi ćemo ga se evo dočekati sa svježim, sjenovitim i voćem koje potječe sa sjevera. Tako da pokušat ćemo napraviti jedan kompromis i u ovom kolaču napraviti jednu ravnotežu kao naš mali prilog tome kako naučiti živjeti po novim termičkim kartama. Kad pogledaš kartu Europe i malo šire, vidi se da su sad tamno crveno bordo boje prostori potpuno sjeverozapadni gore područje Rusije, Sibira, skandinavskih zemalja, pa onda gore Benelux, negdje gdje je neka bila svježina. Znači, događaju se nekakve, ne samo zatopljenja, nego neke čudne inverzije. A opet mi koji pokušavamo u našim malim bajkama, u našim malim sitnim pomacima, spojili smo danas, znači, kolibri tortu, južnjačku, čućete od čega je sastavljena, a stavit ćemo i recept ispod videa, i spojit ćemo osvježavajuće te čudesne bobice, ribizla, borovnice i nezaslađenog šlaga. Eto, ovo je predgovor, tako da svaki naš video, bez obzira radili se o hrani, radili se o ljubavi, radili se o ekologiji, on uvijek ima neku poruku, ima neki smisao i neki uzrok zbog čega nastaje. Evo, ovaj je, znači, Scipione je bio, onako malo bocnula nas je ta iglica, spustili smo do pola škure, zatvorili se ugodno je u kući i napravili smo jedan kompromis koji se zove, evo ispred vas, freska dolče kolibri torta. Pa ajmo dalje, idemo u priču. Evo, počinje jedna tajanstvena priča, a zove se Freska divina. Ova mala grupica, ova skladna zdjelica, kombinacija šumskoga voća zaslužna je za ovu slasticu, to je za ovu priču koja se zove Freska divina i podsjeća na neki tajanstveni pothvat, i to ćemo pokazati i dokazati da se ispod slojeva ovih najprije bobičastih razigranih perlica, potom šlag tučeni od pravoga vrhnja i nezaslađeni, a onda iza toga dolazi biskvit od bademovog brašna i unutra sjeckani ananas, banane, vanilija, cimet, i jedan po jedan sloj, kao da radimo neku restauraciju i otkrivamo
lež, sloj po sloj otkrivamo neke neobične zapise. Evo viš, a to su zaslužne ove prekrasne male bubice. Ovo danas radimo kolibri kocke. Ispod je, to nismo stigli snimiti, ispod je biskvit nježni, prepun voća, ananas, banane i sirup, sirup od ananasa. A gori ćemo sad staviti šlag bez šećera, naravno, pravi onaj šlag, i ukrasiti voćem. Evo, možete pogledati sa kojim voćem, pa ćemo se javiti na kraju još i ovo. Javimo se kad ukrasimo. Hoćemo po tri kockice u jednom čivu, ha? Da. Evo, pokrenut ćemo sa ovim. Žao mi je, nemamo mint, nemamo list metvice. Nema list metvice i tako to, eto, vidiš, sad imamo to. On bi se jako lijepo tu slagao. Sad vidimo još jedan red, jedan džir crveni. Pa evo kako će i biti još i crnih ovih bobica, borovnica. Od osku. Tu. I javit ćemo se na kraju kad sve posloži. Evo smo završili dekoraciju naše kolibri torte, u stvari zvaće se kolibri kockice, jer smo se odlučili na ovaj oblik i još na naš dodatak, znači na onu originalnu grupu voća koja se nalazi ispod u tijestu, u biskvitu nježnome. Tropsko voće, mi smo stavili hlad i svježinu šumskoga voća. Evo, pogled kako su lijepe ove ribizle i borovnice, grupirane, različite, a tako lijepo sljubljene, grle se, i još ih, evo kako ih lijepo krasi, resi ih listić ruže. Nismo imali mente svježe, pa smo ukrasili sa našom Blanki. To je ruža visoka i koja cvate kad je nju volja. Ako hoće o Božiću, kad je najveća studen, ili procvate, ne znam, sad još nije, ali je zadovoljna što se usred ove bajke krije. Još ćemo se javiti sa kockicom kad bude na tanjuru, da se vidi i kako to izgleda u presjeku ova naša danas, dok je vruće i osvježenje čeka. Evo je freska divina završena, svi njezini slojevi, svi njezini okusi i tajne koje priča svaka od ovih učesnica i učesnika. Svaki od ovih slojeva, pa ispod ovoga videa biti će recept. Ko se voli zabavljati i igrati se, mi smo spojili sjever, sjevernu hemisferu, južnu hemisferu, tropsko voće i ovo koje raste u hladovitim šumama. Pa eto, ovaj put pozdrav, Bog, slatki pozdrav i svježi pozdrav, freska divina.